Prestani kriviti sistem, promijeni sebe, promijeni život. Čovjek današnjice krivi sistem za sve što ne razumije. Krivi državu, krivi politiku, krivi okolnosti, krivi druge ljude, a najmanje krivi sebe i tu nastaje problem. Sistem jeste nepravilan, svijet jeste haotičan, vrijeme jeste brzo, ali čovjekova najveća greška je što misli da je spas izvan njega, a zapravo je sve u njemu. Čovjek mora prestati čekati da sistem bude pravedan, jer sistem neće biti pravedan. Sistem nikada nije bio pravedan, a oni koji čekaju pravedan sistem prestaju živjeti. Čovjek današnjice mora naučiti da se ne spašava sistemom, već znanjem, ne politikom, već obrazovanjem, ne kritikovanjem, već djelovanjem, ne kuknjavom, već disciplinom. Znanje je jedina valuta koja te oslobađa. Znanje je jedina snaga koju ti niko ne može oduzeti. Znanje je jedina imovina koja se ne može oporezovati. Znanje je jedini kapital koji raste zauvijek. Čovjek koji se ne obrazuje zaglavljen je. Čovjek koji ne čita stari brže. Čovjek koji ne uči živi u mentalnom mraku. Čovjek koji ne razumije svijet postaje žrtva svijeta. A danas, najveći neprijatelj obrazovanja nije siromaštvo, nego distrakcija. Društvene mreže koje gutaju sate, telefon koji krade pažnju, obavijesti koje razbijaju fokus, dopaminski udari koji stvaraju zavisnost. Čovjek provodi dane gledajući tuđe živote, a njegov prolazi. Čovjek mora prestati gubiti vrijeme u beskonačnom scrollanju, jer vremena nema mnogo, ali on ga baca kao da ga je beskonačno. Dani prolaze, a ništa se ne mijenja. Godine prolaze, a on ostaje isti. Čovjek mora prestati zaglupljivati svoj površnim sadržajem. Koji se ne hrani znanjem, umire. Koji ne misli, slabi. Koji se ne izaziva trune. Koji živi na društvenim mrežama, gubi sposobnost dubine. Čovjek mora prekinuti dopaminsku zavisnost od telefona. Mora naučiti uzeti olovku i papir. Mora naučiti čitati duže od 3 minute. Mora naučiti sjediti u tišini. Mora naučiti misliti ponovo. A paralelno s tim, mora vratiti brigu o svom tijelu. Tijelo je tempelj, a on ga tretira kao skladište bola i nebrige. Nakon 40. tijelo ne oprašta. Čovjek nakon 40. mora hodati svaki dan, izaći na svjež vazduh, razgibati kičmu, raditi vježbe mobilnosti, raditi vježbe snage, planinariti, plivati, trčati ili brže hodati, disati duboko, rastezati se, piti mnogo vode, jer tijelo se suši, a s njim se suši i duh. Fizička aktivnost nije luksuz, nego lijek. Hodanje nije opcija, već potreba. Pokret je jedini način da tijelo ne propadne, a čovjek se ne kreće. Sjedne ujutro, sjedne na poslu, sjedne uveče i pita zašto nema energije. Čovjek nema energiju jer ne spava dovoljno, ne jede pravu hranu, pije premalo vode, ne kreće se, ne boravi na dnevnom svjetlu, ne provodi vrijeme u prirodi, ne čisti svoj životni prostor, ne rasterećuje svoje misli, a onda kaže kriv je sistem. Sistem nije kriv što ne spavaš. Sistem nije kriv što ne ustaješ ranije. Sistem nije kriv što jedeš loše. Sistem nije kriv što ne ideš u šetnju. Sistem nije kriv što ti je telefon u ruci 8 sati. Sistem nije kriv što nisi pročitao nijednu knjigu u godini. Sistem nije kriv što ti je kuća pretrpana stvarima koje te guše. Sistem nije kriv što se nisi pomjerio sa mjesta. Čovjek mora shvatiti da je odgovornost za njegov život njegova, ne tuđa, ne sistemska, ne porodična, ne politička, nego lična. Istina je jednostavna. Čovjek koji mijenja sebe, mijenja život. Čovjek koji čeka druge propada. Čovjek mora početi obraćati pažnju na svoje zdravlje. Ne kada se razboli, nego dok je zdrav. Zdravlje nije garancija. Zdravlje je zaloga koju moraš obnavljati svakog dana. Nakon 40. zdravlje zahtijeva redovno kretanje, mnogo vode, boravak na suncu, šetnje, vježbe snage najmanje 3 puta sedmično, istezanje svakog dana, obroke koji hrane, a ne samo pune želudac. Čovjek mora razumjeti da tijelo pamti svaku nebrigu, tijelo pamti godine sedenja, tijelo pamti stres, tijelo pamti nedostatak sna, tijelo pamti prejedanja, tijelo pamti izostanak kretanja, tijelo pamti sve što mu radiš i sve ti vraća. Čovjek mora naučiti čistiti svoj prostor, jer prostor utiče na Nered u prostoru, nered u mislima, višak stvari, višak mentalnog tereta, pretrpan dom, pretrpan Minimalizam nije estetika, minimalizam je terapija. Izbaci sve što ne koristiš, oslobodi prostor, oslobodi energiju, oslobodi kapacitet za novi život. Čovjek mora naučiti pospremati svoj dom ne kada postane neuredan, nego svaki dan. Sitne navike stvaraju mir.
Male rutine stvaraju stabilnost. Čist prostor stvara jasne misli. Čovjek mora naučiti kreirati svoj život, a ne reagovati na njega. Mora definisati svoje jutarnje rituale. Mora definirati svoje večernje rituale. Mora imati plan dana. Mora imati prioritete. Mora imati mentalnu higijenu. Čovjek mora shvatiti da su društvene mreže dizajnirane da mu ukradu život. One ne kradu minute, kradu godine. One ne kradu pažnju, kradu dubinu. One ne kradu vrijeme, kradu identitet. Čovjek mora prekinuti lažni osjećaj povezanosti koji mu daje telefon. Prava povezanost nastaje u prirodi, pokretu, knjizi, razgovoru, tišini, bliskosti, radu, učenju. Čovjek mora razumjeti da ga društvene mreže čine umornim, a ne svijet. Telefon mu troši mozak, a on krivi sistem. Dopamin mu krade fokus, a on krivi državu. Zavisnost od scrollanja mu uništava živce, a on krivi okolnosti. Čovjek mora prestati bježati u digitalni haos. Mora ponovo učiti živjeti u stvarnom svijetu. Mora ponovo učiti gledati ljude u oči. Mora ponovo učiti živjeti u stvarnom vremenu. Mora ponovo učiti koristiti ruke, tijelo i um. Čovjek mora napraviti plan regeneracije, plan fizičke aktivnosti, plan mentalnog zdravlja, plan emocionalnog balansa, plan učenja, plan čišćenja prostora, plan odmora, plan sna. Jer bez sistema u sebi, sistem oko sebe će ga pojesti. Čovjek mora shvatiti da su 3 oblasti ključne za novi početak. 1. Zdravlje tijela, 2. Zdravlje uma, 3. Zdravlje prostora. Ako ove 3 oblasti uređene, nema sreće. Ako ove 3 oblasti nisu stabilne, nema budućnosti. Ako ove 3 oblasti nisu očuvane, nema snage. Čovjek mora prije svega ustati ranije, izaći vani svaki dan, provesti najmanje 30 minuta u pokretu, piti dovoljno vode, smanjiti šećer, smanjiti alkohol, smanjiti kasnu hranu, regulisati san, smiriti nervni sistem, očistiti dom, čitati knjige, naučiti nešto novo svaki dan, smanjiti vrijeme na telefonu i odbaciti sve izgovore, jer izgovori su udobna zatvorska ćelija. Čovjek mora shvatiti da niko neće doći da ga spasi. Ne političar, ne država, ne poslodavac, ne sistem. On je taj koji sebe spašava. On je taj koji sebe mijenja. On je taj koji postavlja granice. On je taj koji kreira zdravlje. On je taj koji bira šta ulazi u njegov mozak. On je taj koji bira kako živi ostatak života. Zato prestani kriviti sistem. Prestani kriviti okolnosti. Prestani kriviti svijet. Počni kriviti sebe i spašavati sebe. Jer život se mijenja samo kada se ti promijeniš. Pretplatite se i ostanite uz nas.